Pa i ja sam isto napadač, gledam dosta napadača, u zadnje vrijeme pratim njega, znači imam osjećaj sve što je radio, sad mu se sve isplaćuje i to, tako da za mene uvijek bio dobar igrač i uvijek je davao neke dobre golove, nikad nije davao 3, 4-0, uvijek je za 1-0, 1-1 ili pobjedničke golove, tako da sviđa mi se njegov stil igranja i baš mi je drago što on zabija golove.